Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Dobrodošli još jedno otvoreno Hrvatske televizije. Koliko je stabilna saborska većina? Mogu li je poljuljati optužbe o izbjegavanju procesuiranja ratnih zločina? Hoće li biti novih prebjega oporbenih zastupnika? Kako su pobjedu danas izvojevali takozvani pobunjenici na sjednici kluba zastupnika SDP-a? Čitav niz pitanja nameće se na početku vruće saborske jeseni. Odgovore tražimo u večerašnjem otvorenom, u kojem gostuju Lovro Kuščević. Dobro večer. Gordan Maras. Dobro večer. Boris Milošević. Dobro večer. Nikola Grmoja. Dobro večer. I Milorad Batinić. Dobro večer. Uvodni prilog pripremila je Kristina Pešić. Dok drugi dočekuju jesen slavljem i berbama, Vukovar ih dočekuje obljetnicama i polaganjem vijenaca. Tako je prije 11 dana gradonačelnik Penava najavio prosvjed zbog neprocesuiranja ratnih zločina. Nakon gotovo 10.000 dana šutnje, vrijeme je da zajedno postavimo jasne rokove odgovornim institucijama, poput Ministarstva pravosuđa, glavnog državnog odvjetnika, Ministarstva unutarnjih poslova, sigurnosno-obavještajnih službi. Stranački šefovi u Zagrebu Penavine optužbe nisu dobro podnijeli. Prvi odmjereni odgovori stigli su od ministra unutarnjih poslova. Podsjećam da je svega 2 mjeseca nakon njezinog osnivanja podignuta kaznena prijava optužnica za slučaj Ovčare. Policija vrlo ozbiljno radi na tim predmetima i to je jedan od prioriteta. Iako je Penava poslije govorio da prosvjed nema veze s unutarstranačkim sukobima, nakon otplesanog slavonskog kola na vinkovačkim jesenima, premijer ga u svom kolu više nije vidio. Kad čovjek izađe s nekom takvom inicijativom, teško je ići nazad. Dakle, to je sasvim jasno, međutim, svako snosi posljedice svojih političkih odabira. Ovo je bio njegov politički odabir i on će živjeti s njim u smislu što će mu u pogledu neke eventualne kontrolabilnosti tog procesa biti manevarski prostor. Izišao je zatim i dio braniteljskih udruga sa zahtjevom za održavanje saborske rasprave o Miloradu Pupovcu, koji je umjesto proslave Oluje izabrao Vučićev skup u Bačkoj Palanci. Neće nitko meni kao predsjedniku HDZ-a birati partnere i određivati ko će biti parlamentarna većina. S udrugama je razgovarao njihov resorni ministar i dogovorio da će o prosvjedu još razgovarati, ali od zahtjeva za održavanje rasprave o Pupovcu nisu odustali. Možda čovjek je promijenio neke stavove ili razmišljanja i baš zbog krivog informiranja neka se to riješi u Hrvatskom saboru. Od rasprave na kraju neće biti ništa jer bi bio presedan da Sabor raspravlja o svojem zastupniku. Fred Matić, koji je dio mandata odradio s braniteljskim šatorom pod prozorom, u najavi prosvjeda vidi rukopis Tomislava Karamarka i želju za brzim osvajanjem vlasti. Naravno, ko je tu najbolji izvođač radova? To su braniteljske udruge kao Vegeta, jer oni se, hvala Bogu, miješaju u sve. I tu se sada događa i mom kolegi, ministru Medvedu, ona narodna, malo je parafraziramo, ko se šatora laća, od šatora može i poginuti. U Penavinoj inicijativi i pokušaju destabilizacije koalicije s SDSS-om premijer Plenković vidi više kuhara. Tu je Zlatko Hasanbegović. Je, sasvim jasno, pa to je jasno kao dan, to se vidi s Marsa. Je li izmanipulirani od strane njega vukovarski gradonačelnik? Vidjet ćemo. Hasanbegović tu izjavu nije želio komentirati, ali kako s kim održava većinu, premijer je odgovarao u Saboru. SDP je zanimalo do kada će HDZ koalirati s Milanom Bandićem koji nastavlja trgovati mandatima. Od danas je naime dio njihova kluba i bivši SDP-ovac Zdravko Ronko. Da li ćete i dalje ruku pod ruku sa gradonačelnikom grada Zagreba koji se ponaša po meni na granici Hvala političke vam. Korupcije? Ja ću s guštom nastojati identificirati u koji žanr ovih frakcija SDP-a spada Gordan Maras. Ja pokušavam shvatiti, ali nije jasno na prvu. To je jedan labirint. Mi bi mogli jednu igricu napraviti na kompjutoru da shvatimo ko je s kim. Ne možete tako, Andrej. Ljudi odlaze zbog vas. Vi ste svjetionik po kojem se ljudi ponašaju. Ako Andrej svijetli kao Milan Bandić, onda ljudi odlaze iz Hrvatske. Nije izostao ni obračun premijera s bivšim partnerima. Koliko nas dugo još mislite držati taocima vaše romansa sa SDSS-om? Recite nam konkretan rok, kada će se prebrojati potpisi i kada ćete raspisati referendum? 2 godine saborskog mandata, pa da od vas čujemo prvo zastupničko pitanje. Dobro je da vaši birači znaju, kada vam daju glas, da vi u tijelu u kojoj ste izabrani u biti nećete napraviti ništa. Ništa. Nula.
zero, činjenicom, gospođo, da ste vi dobili mandat na listi HDZ-a. Mojom greškom, da sam vas poznavao, ne bi bili na listi. Ukoliko mislite da je ovo smjer koji će vas odvesti prema novome mandatu, samo izvolite, evo, raspišite izbore, ja vam bacam rukavicu, budite muško, ja ću biti žensko. Penavina prozivanja prelila su se iz političke i u pravosudnu arenu. Na izjavu predsjednika Županijskog suda Ivana Turudića da zna za niz zločina koji su počinjeni na području Zapadne Slavonije i da ne zna da je itko procesuiran zbog njih, DORH ga podsjeća da je upravo on u srpnju osudio jednog optuženika za ratni zločin u Đulovcu, pa među ostalim podsjećaju. Da je početkom ožujka 2018. podiglo pred Županijskim sudom u Zagrebu optužnicu protiv 22 okrivljenika zbog počinjenja kaznenog djela ratnog zločina u mjestima Četekovac, Balinci i Čojluk, kao i na cesti prema Mikleušu. U prosincu 2016. protiv 29 okrivljenika u mjestima Voćin, Hum, Kraskovića i okolici. Te optužnice koje navodi državno odvjetništvo, što oni upućuju, zapravo sam ja bio pravo kad sam to jučer izjavio. Optužnica za ratni zločin iz 1991. godine je podignuta 2018. godine za 22 optuženika, od kojih velika većina nije dostupna. I taj postupak vrlo je neizvjesno kako će završiti, hoće li ikada biti dovršen, hoće li se imali svjedoka. Ljudi umiru nakon 27 godina. Ipak, kaže Turudić, neće sudjelovati u prosvjedu najavljenom za 13. listopada u Vukovaru, iako je dragovoljac Domovinskog rata. Zločine, kaže, trebaju rješavati institucije, a ne ulica. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje: mogu li saborsku većinu poljuljati optužbe o izbjegavanju procesuiranja ratnih zločina? Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Gospodine Grmoja, na samom početku ovog aktualca, aktualnog prijepodneva, vaš kolega Bulj je u burnoj raspravi zatražio tematsku sjednicu Sabora. Sam dobro shvatio, ratnim zločinima. Zašto konkretno? Što traži? Ma, kolega Bulj se referirao na jučerašnju izjavu premijera gdje je on rekao da se neće dogoditi nikakva tematska sjednica Sabora, čime on krši praktički Ustav i nameće se iznad Hrvatskog parlamenta. O tome odlučuje predsjednik Hrvatskog sabora i zastupnici u Hrvatskom saboru. Osobno sam sklon tematskoj sjednici na kojoj bi raspravili, znači, nečinjenje institucija u procesuiranju ratnih zločina u Vukovaru i ostalim dijelovima Hrvatske. Mislim da ovo što traže pojedini zastupnici, na primjer kolega Culej, da se očituje kolega Pupovac o svojim izjavama pred Hrvatskim saborom, za to nema potrebe. Mi znamo kakav je stav Milorada Pupovca, on je išao tamo, nakon toga se nije očitovao na bilo koji način, a kolega Culej svakog petka zajedno glasa sa Miloradom Pupovcem, tako da ja mislim da je to jedno čisto bacanje prašine oči hrvatskim građanima, ali definitivno mi nakon, znači, 27 godina nemamo pronađene krivce za te zločine. Puno majki je umrlo, a da nisu imale i nisu znale gdje položiti svijeću svojim sinovima. Mnoge žene u Vukovaru susreću na ulicama, tako ljudi kažu. Bio sam prije 20 dana u Vukovaru, otišao sam dok nema nekakvog velikog šušura tamo kao kad je dan sjećanja, pa svi uđemo u tu kolonu, ne možeš ništa ni vidjeti, ne možeš ni čuti što su ti ljudi proživjeli. Te žene susreću svoje silovatelje na ulicama, znači za zločine nije nitko odgovarao i definitivno institucije nisu dovoljno napravile. U tom smislu je potreban taj vapaj Vukovaraca. Stoji li netko politički pa ide parazitirati na tom prosvjedu, ja to ne mogu u ovom trenutku znati. Osobno podržavam taj vapaj Vukovaraca, ali se kao političar tamo neću pojaviti. Ne želim na nikoji način parazitirati na toj žrtvi Vukovaraca i na ovoj sramotnoj situaciji da mi do dan danas nemamo kažnjene ljude. Evo, ja sam izabran u 6. izbornoj jedinici. Malo prije sam razgovarao s jednim čovjekom u Petrinji, znači njegov otac u krugu tvornice Gavrilović mu je odsječena ruka, vožen je bio na vojnom vozilu kroz grad, na kraju je ubijen i taj čovjek, on je pravnik, sam je saznao tko je čovjek odgovoran za smrt njegovog oca,
Sada je otišao, taj čovjek živi u Sjedinjenim Američkim Državama. Čovjek je obavijestio sve hrvatske institucije, Ministarstvo vanjskih poslova, DORH, ništa nije napravljeno po tom pitanju. To je ono što je žalosno i što boli svakog čovjeka koji osjeća, znači, tu žrtvu i Vukovaraca i svih ljudi u Hrvatskoj, svih krajeva koji su bili izloženi velikosrpskoj agresiji. I koliko god premijer Plenković nastoji izbjeći da se govori o tom pitanju, činjenica je da je HDZ najodgovorniji za to što se ti zločini nisu procesuirali. Najduže su godina bili na vlasti, znači, od Domovinskog rata, znači, u svim ovim godinama o kojima govori sudac Turudić. Znači, da mi nakon 27 godina imamo podizanje optužnica, većina tih ljudi uopće nije dostupna hrvatskom pravosuđu. I kad netko kaže, i premijer kaže, evo sad netko želi na tome profitirati. Da to nije rana, ne bi na toj rani nitko mogao profitirati, ali to je rana koja nije, znači, zacijeljena. To su stravični zločini za koje nitko nije odgovarao i na tom pitanju nešto trebamo napraviti, pa i Hrvatski sabor o tome treba raspravljati. Jeste li vi za tu sjednicu ili protiv, ministre Kuščeviću? Trebali li o tome raspravljati ili ne? Pa ukoliko Hrvatski sabor odluči da treba raspravljati, mi u HDZ-u nemamo ništa protiv. Lijepo je počeo gospodin Grmoja kad je kazao da je svaka žrtva, neotkriven zločin, rana, a tijelo neće zacijeliti dok svaka rana ne zacijeli. Zato i Hrvatska demokratska zajednica i ova vlada inzistira na procesuiranju svih ratnih zločina. No, ne možemo sada svaliti odgovornost na ovu vladu. Najmanje ovdje sam kriv ja, odnosno ova vlada, odnosno ovaj HDZ. I Grmoja je imao dva puta ministra pravosuđa. I Maras imao nekoliko ministara pravosuđa. I HDZ imao nekoliko ministara pravosuđa. Pa sve koalicije, sve vlasti su imali priliku i procesuirali su. Međutim, procesuirali ministar pravosuđa, nego državno odvjetništvo, a kasnije suci... Svi smo imali priliku nešto napraviti. Nije se napravilo dovoljno i treba napraviti više. Ali imamo i neku statistiku. Mislim da bi naši sugrađani to trebali znati. Da je do danas podignuta optužnica protiv 3587 osoba, da je 620 osuđeno krivim, 641 u tijeku, ostali oslobođeni. Mi znamo da hrvatski sudovi sude ovdje, da sude Međunarodni sud u Hagu, da sudi sud u Srbiji. Evo, primjerice, nismo zadovoljni kako sudovi u Srbiji reagiraju na ove procese, kako procesuiraju. Naime, evo, niko nije osuđen iz viših redova političkih ili vojnih. Ne dostavljaju nam podatke o masovnim grobnicama i slično. Dakle, ja svakako i Hrvatska demokratska zajednica nema razloga da ne podrži održavanje takve sjednice u Hrvatskom saboru. Dobro, dakle, podržavate? Dakle, sjednicu na kojoj će se razgovarati o procesuiranju ratnih zločina, da. Naravno, ovaj drugi dio sjednice o kojem se pričalo o političkim stavovima bilo kojeg saborskog zastupnika, mislim da bi to bio sumrak demokracije. Gospodine Miloševiću, vukovarski dogradonačelnik optužuje vašeg stranačkog kolegu, vukovarsko-srijemskog dožupana Đorđa Čurčića, da je u vrijeme zločina nad ranjenicima na Ovčari bio na Ovčari. To je istina? Pa, ja nisam odvjetnik gospodina Čurčića i jako mi je teško govoriti o toj situaciji jer nisam upoznat sa tada djelovanjem gospodina Čurčića, gdje je on bio točno, što je radio. Dobro, imaš stranački kolega, sad je dožupan u trećem mandatu. Je. 264 čovjeka su ubijena, masakrirana, iz Vukovarske bolnice ranjenika su likvidirana na Ovčari. I ako je on bio tad na Ovčari, može biti samo u dvije uloge, ili kao svjedok ili kao zločinac, nešto od toga. Zato postoje institucije. On, ako ima saznanja, ako je kriv, dakle, ako je bio svjedok, što god da je bio, postoje institucije, on je tu je, dostupan je, dakle, obnaša javnu funkciju, nije nigdje pobjegao. Dakle, on je cijelo vrijeme tu dostupan, obavlja jednu javnu funkciju. Dakle, nigdje nije pobjegao. On je dostupan i može dati u svakom trenutku izjavu gdje je bio i što je radio. Kažem, nisam osobno upoznat sa tim slučajem. Nikad sa gospodinom Čurčićem nisam o tome razgovarao. Tako da ja sad ne mogu iznositi, samo bi špekulirao. Možete iznositi stav stranke SDSS-a konkretno o ovoj situaciji, ovom zakonu? Stav stranke i stav SDSS-a ja sam ja danas iznio na aktualnom satu kad sam postavio pitanje gospodinu ministru pravosuđa, gospodinu Bošnjakoviću. Dakle, mi kad smo krenuli pregovarati s HDZ-om i kad je formirana vlada, tražili smo da u operativni program koji se odnosi za srpsku nacionalnu manjinu uđe jedna glava, jedna aktivnost koja glasi otprilike da vlada Republike Hrvatske, ne dirajući u neovisnost
pravosudnih institucija, stvori sve pretpostavke da se procesuiraju svi ratni zločini bez obzira na nacionalnost počinitelja. To je stav SDSS-a. I to je ušlo prije godinu dana u vladin dokument kad je vlada usvojila operativni program za sve nacionalne manjine. Vi ste čvrsto uz vladu, ostajete u većini. Što vi kažete na ovaj prosvjed koji se priprema? Pa, mislim da taj prosvjed nije bezazlena priča, ali teško mi je prognozirati u biti tko stoji iza toga i što se može iz toga izroditi. Što vi kažete na to, gospodine Batiniću? Jesi vi spremate za izbore? Očekujem da vi u HNS-u ste nabrali izborni stožer. Znači, pripreme su krenuli. Imate neke informacije koje mi nemamo? Ne znam, nemam takvih informacija kada će biti parlamentarni izbor. Ali znate da ste nabrali izborni stožer? Naravno da znam, sam član predsjedništva, ali zašto bi to bilo čudno? Pa svaka ozbiljna stranka se priprema za izbore kad god oni bili. Redovni parlamentarni izbori su za dvije godine. Za Europski parlament su za nešto više od godinu dana. Ne vidim razloga zašto ne. Rekli ste da ćete ići sami na izbore, tako? Da, to je, tako je. Tako je. Jel se bojite da će vaše biračko tijelo, vi ste na zadnjim izborima bili zajedno sa SDP-om. Ne kažu da je vam SDP velikodušno ponudio puno mjesta na tim listama i nakon toga ste završili s HDZ-om, dakle, biračko tijelo koje je za vas glasovalo možda se osjeća izigranim. Bojite li se da će vam se to naplatiti na sljedećem izbornom ciklusu? Apsolutno se ne bojim, jer i na ovim izborima gdje smo bili na zajedničkoj listi sa SDP-om, broj preferencijalnih glasova koje je HNS tada dobio, odnosno zastupnici koji smo bili na listi, nam daje samopouzdanje i pravo da govorimo da ovaj prelazak, odnosno koalicija sa HDZ-om, neće odigrati značajnu ulogu. Znači, preferencijalni glasovi zastupnika HNS-a ili zastupnika Glasa koji su se međuvremenu odvojili? Preferencijalni glasovi zastupnika HNS-a. Dobro. Gospodine Maras, uvodno sam rekao da su pobunjenici odnijeli pobjedu danas na klubu zastupnika SDP-a. Što se dogodilo tamo? Pa prvo, ja nisam sklon tako paušalnim kategorijama koje možda zvuče atraktivno za medije, ali u biti... Kako biste vi nazvali tu grupu? Evo kaže premijer, da je to kao neka video igrica, da se više ne zna ko s kim, kako, da ima... Pustite vi premijera, on bi isto mogao napraviti video igricu ili kompjutersku igricu, napad iz desnice ili nađi Hasanbegovića ili poigraj se sa ovim ili onim. On ima dosta problema koji možda nisu toliko eksplicitni, ali vidite da zabrinuti i koalicijski partneri kao što je gospodin Milošević kažu da to je ozbiljna priča. Očito su problemi u HDZ-u dosta duboki i jedino što je kod njih, ajmo to tako reći, vezivno tkivo je vlast. Kao što su na taj lijepak uhvatili HNS, tako se drže i međusobno skupa, ali vjerujte mi, kada bi se desila situacija izbora ili da izgube poziciju koju imaju sada, vrlo brzo bi to društvo se razišlo na nekoliko strana i sa te strane mislim da u HDZ-u ima jako puno problema, što smo mogli vidjeti po nervozi gospodina premijera danas. Znači, on je danas izrazito nervozno odgovarao, bez obzira što je pokušao staviti dojam duhovitosti, nadmenosti. Neki misle da je bio nonšalantan, da je zakucavao. Ja ne znam šta znači zakucavao. On pokazuje dozu nervoze na taj način da pokušava eventualno se nadmeno razgovarati sa zastupnicima u Hrvatskom saboru. Znači, njega sigurno to jako pogađa. Vidite kako se on svaki dan breca na svoje zastupnike, gradonačelnike. Znači, HDZ je pun problema. Ono što bih ja rekao da u SDP-u, znači, mi smo imali danas sjednicu kluba, najnormalnije donijeli određena pravila po kojima funkcioniramo. Tu nema nikakvih pobjeđenih ni poraženih, nego jednostavno... Znači, ja sam krivo shvatio. Nije ova Bernardićeva struja, odnosno njezinu staciju, izgubila ono malo kontrole koje imala? Mislim, ja klub zastupnika svaki, pa tako i SDP-o, ima pravila po kojima funkcionira. Da, ta pravila ste sad promijenili jer je pravilnik promijenjen, je li tako? Ako se pravila promijenja, onda normalno da je pravilnik promijenjen. Dobro, znači, dakle, nema... što se dogodilo? Desilo se to da, s obzirom da jedno vrijeme nismo baš imali dosta aktivnosti, odnosno i sjednica kluba, da smo jednostavno sad malo liberalizirali da se sjednice mogu češće odvijati. Ništa se posebno tu nije desilo. Trećina zastupnika može predložiti, dakle, predsjednika kluba. I predsjednika kluba. Dobro, priča se u kuloarima da je već odavno dogovoreno da to bude Peđa Grbin i da u stvari se samo čekala realizacija i da je Arsen Bauk pristao da će se povući tog mila. To je istina? Pa vi to znate bolje od mene. Evo, pa evo ja vas pitam, samo kuloarska nagađanja pripričam. Ja znam da je kolega Bauk izrazio želju da ne bude više predsjednik kluba, ali danas je dogovoreno da on ostane
još na čelu kluba do neke naredne sjednice ili do nekog drugog dogovora. To je sad stvar kako će se to sve skupa odviti, ali naravno da se situacija u SDP-u prati u cijeloj Hrvatskoj vrlo pozorno i da, nažalost, evo to ja mogu reći još jednom, meni to nije drago, mogu reći da se skupa i naše birače i naše članice i članove to ne zadovoljava. Ja se mogu ispričati što to toliko traje, ali ono što je činjenica da mi jednostavno u vrlo kratkom roku moramo dogovoriti kako da funkcioniramo što efikasnije u budućnosti, jer imamo zbilja nikad slabiju vladu. Mislim da postoji konsenzus u Republici Hrvatskoj da je ovo jedna, nego najslabija vlada koja je bila od 90-ih. I jednostavno ovi problemi koje mi... S tim se može samo oporvano usporediti. Ne, ovo je konsenzus. Pitajte malo građane. Mislim, to je toliko problema. Mene fascinira ta lakoća na koji način kolega iz vlasti podnose da stotine tisuća ljudi odlaze iz Hrvatske. Premijer govori da rješava neke probleme. Mi to ne vidimo niti u Uljaniku, niti u 3. maju. Ne vidimo niti famoznu kurikularnu reformu. Evo, neki dan je gospodin Jokić rekao da je to mrtvo slovo na papiru. Znači, ne postoji gotovo ništa. Rezultat, kao što je rekao danas, evo, premijer Plenković, gospođi Esih, da je njezin rezultat nula. Ja sad pokazujem, evo, gospodinu Kuščeviću, nula je rezultat vaše vlade. Znači, to je ono što je istina. Jedino vezivno tkivo, a tu se naravno HNS dosta često nalijepi kao komarci, znate, ono, na one lovilice, je vlast. Znači, dajte mi Janaf, dajte mi ovo, dajte mi ovo, evo, tu smo nas petorica i mi ćemo glasati. Znači, to je nažalost hrvatska realnost. Ja osjećam odgovornost kao političar iz opozicije, što u ovom trenutku dovoljno jasno i glasno i čvrsto ne upozoravamo na te probleme, ali ono što obećajem, da ću napraviti sve kako bi vrlo brzo SDP opravdao povjerenje koje dobija uvijek na izborima od građana Republike Hrvatske. Evo, imamo nekoliko reakcije. Slušam vas, ministre. Dakle, gospodin Maras daje nama nulu. Da, ne dajem ja, to dakle, građani daju. Dakle, 2015. SDP-ova kukuriku vlada je ostavila deficit minus 12 milijardi kuna, a mi danas imamo suficit plus 1,7 milijardi kuna, a u prvih 6 mjeseci ove godine 1,6 milijardi kuna. Dakle, on nama daje nulu, a najmanje 13 razlika samo po suficitu. Ja vas molim da govorite točne podatke, ovo nije točno. Lijepak koji drži ovu koaliciju je odgovornost, rad i reforme, a ne nikakvi drugi razlozi. Gospodine Kuščević, prvo molim vas, govorite točno. To što smo mi napravili. Govorite točne podatke. Nemojte govoriti netočne podatke. Vi ste zazivali stečaj Agrokora. Jer ovo nije točno što ste rekli. Znači, deficit je bio ne 12 milijardi kuna. 12 milijardi kuna je bio deficit 2015. Deficit je bio negdje oko 7 do 8 milijardi kuna. Da. Ma recimo da vam je to. Pa opet je 9 razlika, a ne 0, gospodine Maras. Velika je razlika s obzirom da je sa 25 na 7 18 milijardi kuna razlike u 4 godine, a ovo što ste vi sada rekli je razlika manje od 7 uz konstantni rast hrvatskog gospodarstva, što je zasluga HDZ-a opet nula. Gospodine Maras. Opet nula HDZ-ova zasluga. Gospodine Maras, tako da, ova koalicija radi, gradi, vi rušite. Što radi? Vi rušite. Vi ste glasovali, vi ste tražili da Agrokor ide u stečaj. Vas nije briga za 50 tisuća radnih mjesta. Ja sam tražio da ne zarade 500 miliona kuna Bogovci. Vas nije briga za radnike Uljanika. A zbog čega otišla gospođa Dalić? Vas nije briga za probleme hrvatskog gospodarstva. Recite mi, zbog čega otišla gospođa Dalić? Ova vlada se pokazala da se uspješno nosi sa hrvatskim problemima, sa hrvatskim gospodarstvom, a nažalost moramo snositi loše rezultate vaše koalicije. Zbog čega otišla gospođa Dalić? Pitaću gospodina Batinića, je li vi stvarno se kao komarci, kako smo rekli, lijepite na vlast ili vlast? Pa prije svega ja nemam običaj tako slikovito kao kolega Maras pričati o tome. Politika i osobno, a pogotovo mi u HNS-u shvaćamo izuzetno ozbiljno. Mislim da smo to i kao dio ove vladajuće većine i dokazali. Uglavnom kroz naša dva ministarska resora, a jednako tako sadržaj koji smo producirali i u suradnji sa kolegama iz vladajuće koalicije i nizom drugih zakona. Ono što bi odgovorio kolegi Marasu, znači, očito je onako što govoriš o drugima, sam postupaš na takav način.
Što se tiče HNS-a, ulaska u vladu, o tome smo govorili mnogo puta i prije unatrag godinu dana. Međutim, koji je bio jedan od osnovnih razloga? Što kao oporba tada nismo imali sa kime. Niti predlagati sadržaj, samostalno smo krenuli, nakon toga se SDP okrenuo bio. Naša procjena je bila u toj situaciji kada nije funkcionirala dva puta, je došlo do nesuglasja, odnosno do raskida koalicije HDZ-a i Mosta, preuzeti odgovornost i za turističku sezonu, preuzeti odgovornost za državu Hrvatsku, za bolji život građana Republike Hrvatske. To je tada napravio HNS. Slogan koji sada vrijedio je i tada. Znači, niti lijevo, niti desno, samo naprijed. Naprijed za bolju Hrvatsku. To je paradigma HNS. Gospodine Grmoja, dužno sam vama reakciju, slušam vas. Da, evo, samo reakcija na ministra koji je rekao da smo mi imali ministarstvo pravosuđa, imali smo ga u dvije vlade po niti šest mjeseci, a svi znamo da ministar pravosuđa ne može biti odgovoran za neprocesuiranje ratnih zločina. Ko je odgovoran za to? Pa odgovorni su kumovi hrvatskog pravosuđa, znamo svi ko su, koga su postavili na sve ključne pozicije. Čekajte malo, ali prema diobi vlasti to autonomno, samostalno radi državno odvjetništvo. Tako? Svi mi znamo kako što radi u Hrvatskoj, svi mi znamo da evo ni danas nije potvrđena optužnica protiv gospodina Sauhe. Jasno je ovdje što se događa i tko kontrolira hrvatsko pravosuđe, ali pustimo sada te priče. Ono što želim reći i apsolutno se slažem ovdje s kolegom, nije pitanje što se događa u SDP-u. Ja mislim da hrvatske građane ne zanima niti što se događa u SDP-u, ni što se događa u HDZ-u, niti što se događa u Mostu. Njih zanima što se događa u Hrvatskoj. A događa se to da ljudi odlaze iz Hrvatske, da imamo demografski slom, da imamo znači ljude koji su nezadovoljni stanjem u hrvatskom pravosuđu. Imali smo niz slučajeva, evo, sin generala Kruljca. To je izazvalo takvu ogorčenost znači kod hrvatskih građana. Most je ponudio kompletnu reformu pravosuđa. Vladajući zato ne žele ni čuti. U ministarstvu uprave gdje je gospodin Kuščević ostavljen je cijeli akcijski plan. Znači, napravili smo akcijski plan reforme javne uprave, osigurali 880 miliona kuna. Nije nula, gospodine Kuščeviću. Nula je za vas kad vi ne znate. Vi ne znate, gospodine Kuščević. Vi ste izjavili da koristite, ovisno o signalu, jedan ili drugi mail. I vi ste čovjek koji će reformirati javnu upravu. Pa o čemu vi pričate, gospodine Kuščević? Vi tvrdite da nije moguće elektronsko glasovanje, demantiraju vas i teleoperateri i HAKOM. Vi ne znate o čemu govorite. Gospodine Grmoja, imali ste priliku da ste znali na pravi. Vi možete biti načelnik jedne male općine, ali vi ne možete reformirati javnu upravu. Jeste vi dobili izbore za općinu negdje? Ja sam Metkoviću sada. Možda ste Metkoviću dobili sada. Ja se nisam kandidirao za općinu. Da ste vrijedni, bili biste u Metkoviću na vlast. Gospodine Kuščeviću, vi imate u svom ministarstvu akcijski plan reforme javne uprave vrijedan 880 miliona kuna. Imate zakon o agencijama, ali zašto to ne želite? Jer je to rezanje grane na kojoj sjedite. Vi ostajete na vlasti jer uhljebljujete ljude u županijama, u državnim tvrtkama. A kako ostajete na vlasti u Hrvatskom saboru? Tako da kupujete ljude. Rekao jedan kolega, kad je kolega Zekanović otišao iz vladajuće većine, ja ga pitam, on čini vladajuću većinu, kako ti ovo komentiraš? Kaže on, što je feta tanja, to je namaz deblji. Znači, tako se vi ponašate. To je jedna trgovina u Hrvatskom saboru i Plenković, Saucha, Vrdoljak, Bandić, Glavaš, to su ljudi koji drže vladajuću većinu. I to su ljudi koji će provesti reforme u Hrvatskoj. Pa daj, nemojte više mazati ministre, ljude. Ministre, evo, to je sramota što vi govorite. I vidjeli da je gospodin Ronko ušao u klub zastupnika gospodina Bandića. Taj klub sad je ozbiljno narastao. Gospođa Milenka Opačić je napustila SDP. Dakle, govorilo se o tome da je gospođa Ana Marija Petin iz HSS-a bila na razgovoru kod predsjednika sabora Gordana Jandrokovića. Koliko vi stvari imate ruku u saboru? Neki nagađaju da vi nemate 76, nego više od 80. Je li to, imate ovu tihu ili sad već i dosta glasnu potporu i nekih uporbenjaka donedavno? Prelazak gospodina Ronka, izlazak gospođa Opačić je odraz stanja u SDP-u. Što se tiče broja ruku u Hrvatskom saboru, sasvim sigurno imamo 76 i više od toga nam ni ne treba. No, budite uvjereni da imamo i više. A što se tiče gospodina Grmoje i akcijskog plana i 800 milijuna. Dakle, niti jedan projekt nisu bili u stanju ugovoriti, niti jednu lipu nisu bili u stanju ugovoriti, a uhljebljivali su svoje kadrove koje su prebacivali iz raznih fakulteta za glavne savjetnike u ministarstvu,
pa su ih onda slali u Sabor i tako dalje. Dakle, ministarstvo uprave totalno devastirano za vrijeme nesretne koalicije sa Mostom i njihove vladavine. A danas se provode reforme, danas provodimo projekte preko 800 milijuna kuna, danas smo govorili dva, idući do kraja godine još 7-8, preko 500 milijuna kuna, od kojih se 85% financiraju u fondovima. Niti jedan projekt nije bio ugovoren. A što se tiče saborske većine, o tome ne brinite, saborska većina je stabilna. Slušam reakciju, pa onda da uključimo i ostalu raspravu. Ako mogu samo, ovo je fascinantno kako gospodin Kuščević samo zadovoljno konstatira da kolega Bandić ili kolega Vrdoljak, koji je spada u antologiju političkog konvertitstva, znači on je u jednom danu rekao nema šanse da ću s HDZ-om, a sutra kao Robin Hood zainteresiran za budućnost Hrvatske, zamislite koji je to divan čovjek, se sjetio da bi ipak mogao podržati HDZ i krenuti s njima, ne zbog sebe, zbog Janafa, zbog HEP-a, nego zbog naše djece, zbog edukacije. Čovjek je krenuo podržati Plenkovića kontra birača koji su birali totalno suprotno. A što se tiče kolege Bandića, nevjerojatno je da ta, po meni, ponašanje na granici političke korupcije, jer kako objasniti da zastupnici u njegovom klubu redovito konzumiraju sredstva građana grada Zagreba za svoje aktivnosti i hrle, poput HNS-ovaca HDZ-u, hrle kod Milana Bandića u njegov klub. Pa to bi svagdje u svijetu birači osudili i mediji i svi bi govorili protiv toga, a mi sad ovdje vidimo ministra hrvatske vlade koji se smiješka i kaže haha, to je normalno. Pa normalno je, ne mora Plenković prijati svoje ruke, to će nama sve gradonačelnik grada Zagreba koji usput bude rečeno također ima, vidimo, procese razno razne u tijeku, to će sve on nama osigurati. Pa kupuje tako od zagrebačkih novaca knjige, organizira sportske igre, svi koji se jave, kaže kod njega, svima on daje. A čije novce daje? Daje novce građana grada Zagreba da bi ispunio većinu gospodina Andreja Plenkovića i HDZ-a. Samo jedna reakcija na ministra Kuščevića. On je antireklama za HDZ, on je antireklama za reformu javne uprave. Njegove riječi i rečenice koje on govori, on kaže da smo mi nekoga s fakulteta prebacili u ministarstvo. Pa dao Bog da vi nekoga s fakulteta uzmete da vam pomogne u reformi javne uprave. Ta žena u kojoj vi govorite, ona je danas saborska zastupnica, ona vam je i radila na tome i ostavila. Ali nitko nije nikoga uhljebio. Sve te koje je Most uhljebio u ministarstvu uprave vi slobodno otpustite. A onda kad otpustite Mostovce, onda otpustite sve HDZ-ovce koji ste ovih 28 godina uhljebili i Hrvatska će prodisati. Gospodine Batiniću, kako vi komentirate ove riječi, gospodine? Što ste rekli da je gospodin Vrdoljak mega konvertit? Ne, to je antologija političkog konvertitstva. Znači, to će se proučavati u knjigama. Obično u nedostatku političkih sadržaja, u nedostatku politika, definiranja, onda određene kolege pribjegavaju na osobnoj razini čak iznošenja i vrijeđanja i tako dalje. Mi u HNS-u se ne bavimo sa politikanstvima i sa dnevnom politikom u smislu doskočica i tako dalje. Najbel kazao sam, politika je vrlo ozbiljan posao i tako se i ponašamo. A što ostali kolege nastoje svoj politički profil izgraditi na nečim, na nekim drugim takvim stvarima, to je njihova osobna razina. Drugo, ono što bi želio kazati po pitanju većine... Ali šef stranke je rekao jedan dan jedno, drugi dan drugo. Da, on je vrlo jasno i kazao i obrazložio razloge zašto. Čovjek je pogriješio. Javno je priznao da je pogriješio. Nije prvi puta da je Hrvatska narodna stranka u prvi plan stavila interese države na uštrb interesa stranke. Svjesno. Ja bih samo podsjetio da je na središnjem odboru preko 75% članica i članova središnjeg odbora dalo glas za koaliciju sa HDZ-om. Kako je sad stanje u stranci? Jeste li kompaktni, monolitni ili imate neki problema? Opet neke špekulacije stalno u tim nagađanjima. Navodno, jedna zastupnica planira napustiti vaš klub, je li to istina? Gospođica Marija Puh je demantirala naprosto glasine, to su ništa drugo nego glasine. Što se tiče Hrvatske narodne stranke kao liberalne stranke o monolitnosti, u smislu, kao što ste vjerojatno i postavili pitanje, ne možemo govoriti. Mi smo liberali, svaki zastupnik ima pravo iznositi svoja stajališta, svoja mišljenja, ali
kao stranka imamo zajednički stav oko niz tema i niz pitanja koja se aktualiziraju na dnevnoj razini. Naravno, zajedno smo i nema razloga da ne budemo zajedno. Gospodine Miloševiću, kako reagirate na ove napade braniteljskih udruga na gospodina Milorada Pupovca? Što se to događa? Pa mislim da je to još jedan pokušaj desnice nakon i pokretanja i referendumske inicijative, zapravo antimanjinskog referenduma. Imamo još jedan pokušaj desnice koji koristi neke braniteljske udruge zapravo na jedan javni linč, pokušaj jednog javnog suđenja gdje se njega osobno proziva, traži se očitovanje, izjava lojalnosti, tematska sjednica. Dakle, i mislim da je danas predsjednik Sabora Jandroković dobro reagirao kad je rekao da se neće održati jedna takva tematska sjednica, jer mislim da je osnovni demokratski princip ne dopustiti takvu jednu vrstu sjednice, jer onda u biti gdje bi nas to odvelo kad bi otvorili takvu vrstu Pandorine kutije. Dobro, gospodin Pupovac je bio u Bačkoj Palanci, bio je na skupu na kojem je Aleksandar Vučić rekao, citiram, da je Hitler htio svijet bez Židova, a Hrvatska je htjela Hrvatsku bez Srba. Je li to govor mržnje i je li gospodin Pupovac kao državljanin ove zemlje i kao saborski zastupnik nakon toga trebao napustiti taj skup demonstrativno? Gospodin Pupovac je bio dakle pozvan na komemoraciju za ubijene nakon Oluje i on se odazvao tom pozivu. On ne može odgovarati za riječi predsjednika Republike Srbije, nije pisao njegov govor. Pupovac je ostao na tom događaju, ali poslije je izdao priopćenje kojem je objasnio svoje razloge i odlaska i svoju reakciju i rekao zapravo da ne može odgovarati za tako jedne teške riječi. To su teške riječi, ali mislim da je reakcija koja je nastupila nakon toga bila na granici javnog linča i nekako stalno se to pokušava podgrijavati i čini mi se da stalno desnica pokušava zabiti klinč iz suradnje između SDSS-a i ove vlade. Gospodine Kuščeviću, da se malo vratimo na sam prosvjed koji je dakle sazvan za mjesec dana. Vukovar bi trebao biti središte. Bojite li se vi scenarija nekog novog braniteljskog šatora, gužve? Što se ovdje u stvari događa? Je li to scenarij za rušenje Plenkovića i raskid koalicije sa SDSS-om ili legitimni bunt ljudi koji su ogorčeni činjenicom da ratni zločini nisu procesuirani? Dakle, svi se ovdje slažemo i u Republici Hrvatskoj da svaki zločin mora biti procesuiran. I ja zaista razumijem žrtvu Vukovara i da nešto znam, prvi bih otišao svjedočiti tamo. Svaki zločin treba procesuirati. Mislim da način, malo prije netko dobro rekao, ti problemi se ne rješavaju na ulici, nego ti problemi se rješavaju u policiji, u DORH-u, u pravosuđu. Mislim da prosvjed neće postići nikakav rezultat. Da neće to nastojati iskoristiti određene političke skupine koje će zloupotrijebiti taj prosvjed i tu jedan zdravi vapaj, jedan vapaj koji zaista treba uslišati, ima ih, tu će koristiti i desni, i lijevi, i populisti, najviše populisti, jer upravo imamo sada bujanje populista kako u Saboru, tako i u društvu. Oni će to iskoristiti ne bi li destabilizirali ovu vladu. Meni je žao da će do tog prosvjeta doći. Ja mislim da se te stvari moraju rješavati u institucijama. No, pogledaj što nam se kažu naši gledatelji na Facebook stranici HRT Otvoreno. Postavili smo pitanje mogu li saborsku većinu poljuljati optužbe o izbjegavanju procesuiranja ratnih zločina. Kaže Dubrovko Pokrovac, ovu vladu može poljuljati samo sukob unutar vladajuće stranke. Sami su sebi jedina prava oporba. Božena Plančić, vrana vrani, oči ne vadi. Svima u Saboru odgovara ovako kako jest, jer boje se da će ostati bez fotelje ako dođu do izbora, pa je sam pojam većine manje bitan. Da istinski predstavljaju, molim vas kolege, vratite mi onaj prethodni komentar, nismo ga pročitali do kraja. Da istinski predstavljaju narod, odavno bi se ovaj saziv raspustio. Idemo na sljedeći komentar. Krešo Runce, ova saborska većina je interesna skupina ljudi koji su tamo radi sebe, a ne radi onih koji su ih izabrali. Svjesni su da bi nakon izbora velika većina njih gledala Sabor izvana i zbog toga su spremni na nevjerojatne kompromise.
Tomo Ugljarević kaže, ne mogu vjerovati da u Hrvatskom saboru i vladi sjede zastupnici koji su protiv procesuiranja ratnih zločina nad Hrvatima. Ako ih ima, vladu i sabor treba hitno raspustiti. Anton Horvat, iako mi se želudac okreće na pomisao da počinitelji najgnusnijih zločina u Vukovaru šeću slobodni, smatram da je Penavina inicijativa rezultat zakulisnih igara koje protiv europski orijentiranog premijera provodi krajnje desna frakcija HDZ-a. Ipak im je ovo pucanju prazno, jer čak ćemo i mi, lijevo orijentirani, prije podržati sadašnji ideološki pravac Hrvatske, nego je prepustiti zaokretu u krajnju desnicu no pasaran. Tomislav Graničar kaže imamo najstabilniju saborsku većinu jer se sastoji od gotovo svih smjernica hrvatske politike. To je dobro jer moraju u svojim dogovaranjima tražiti ona rješenja koja će podupirati najširi dio narodnih masa. Doista potreba nam je konsenzus što većeg broja ljudi kako bismo odredili zajednički pravac politike u korist cjelokupnog društva. Evo vidjeli smo neke od komentara. Gospodine Grmoja, jel ovo se sve svodi na onu džaba ste krećili? Dakle, očigledno je da Andrej Plenković ima ozbiljnu većinu u Saboru, bitno veću od ovih 76 ruku, da ima stabilnu većinu jer mnogi od onih koji su sada u Saboru teško da će na nekim novim izborima ponovno dobiti mandat. I što vi u stvari očekujete? Stvarno očekujete neke nove izbore? Pa ne znam što će biti ova istina, evo što vaši gledatelji pišu, da ova vlada može pasti jedino zbog sukoba unutar HDZ-a. Znači, koalicijski partneri definitivno neće ići na nekakve prijevremene izbore. Jasno je da se oni vežu tu zbog vlasti i da im je sasvim jasno ako dođe do nekakvih izbora da ponovno ne bi ušli u Sabor. Imamo jedan dio nezavisnih zastupnika iz SDP-a koji također će vrlo vjerojatno ako zagusti podržati vladu, što pokazuje samo na kako niskim granama je hrvatska politika i ljudi koji sjede u Hrvatskom saboru. A što će biti, to ćemo vidjeti. Zanimljivo je ovdje da lijevi birači podupiru premijera Plenkovića. Pitanje je što se događa u njegovom biračkom tijelu, što se događa u HDZ-u. I taj raspad će zasigurno biti zanimljiv. Ali ono što bih želio reći, premijer je, bez obzira što danas pisali mediji, mi smo ga gledali ovako, ja sam ga gledao na nekakvih desetak metara. Bio jako nervozan. Nakon istupa kolege Bulja dobacivao je da ćemo platiti. Isto tako, nakon moga istupa bio je jako, jako nervozan, uznemiren. Očito se nešto unutar HDZ-a događa, unutar koalicije i vidjet ćemo kakav će biti daljnji rasplet situacije. Kratka reakcija, završne misle za sve, izvolite. Niti malo premijer nije bio nervozan, niti malo smo mi nervozni u ovoj koaliciji. Rezultate ove vlade su vidljivi, spasili smo velike tvrtke, spasili smo gospodarstvo, spasili smo svu štetu koja nas je dočekala iz prijašnje vlade. Most je imao priliku participirati, no naravno da je lakše sjediti u debeloj, ugodnoj hladovini, saborskoj hladovini oporbe, nego nešto korisno raditi. A evo, pokazali su sa svojim kadrovskim rješenjem, konkretno ministarstvo uprave, da i nemaju ljude koji znaju raditi. Gospodine Miloševiću, vaša završna. Završno, SDSS podržava vladu Andreja Plenkovića. Tražimo da se procesuiraju jasno i glasno svi ratni zločini. Za 10 dana, 29. ovog mjeseca, obilježavamo komemoracijom ubijene 16 staraca u Varivodama i Gošiću koji su ubijeni nakon Oluje, koji još uvijek čekaju pravosudni epilog. Gospodine Batinić. Što se tiče i prosvjeda i ove teme, naravno da svaki zločin treba dobiti ime i prezime. Ali kao legalisti podržavamo i manje više mislim da je zaključak ovdje da pravna država mora funkcionirati, da institucije koje su nadležne da procesuiraju sve zločine trebaju raditi svoj posao. Činjenica je da je pravda ponekad spora i pravosuđe, ali je dostižna. Ono što bih želio vezano i za saborsku većinu i za vladu, ova vlada isporučuje rezultat hrvatskim građanima, a oni će na izborima koji će biti redovni pokazati da li su zadovoljni bili sa mandatom ove vlade ili ne. I vaša reakcija? Moja reakcija, tu smo se svi složili oko procesuiranja. Činjenica je da pravosuđe u Hrvatskoj je jedan od najvećih problema i tu također na ovom slučaju to vidimo. A što se tiče rezultata, meni je žao zbilja što građani niti vide, niti osjećaju te rezultate. Ja također očekujem da će se ova vlada održati do kraja s obzirom na konfiguraciju koja je krhka, ali... Znači, nećete dalje rušiti, nema više ovih potreba. Ne, mi ćemo upozoravati, ali nerealno je očekivati da će HNS izmaknuti se ili da će se gospodin Bandić izmaknuti. To je, jednostavno, oni su zalijepljeni, rekao sam već na koji način. I najstabilniji su potporni stup. A što se tiče
Sljedeće godine imamo dvoje izbora. Građani će imati mogućnost ocijeniti i HNS, i HDZ i sve druge stranke i zadovoljstvo pokazati tim izborima. Ja vam garantiram, bez obzira što se čini, dvije godine će vrlo brzo proći i svi ćemo mi podnijeti cijenu na kraju i pokazati koliko smo bili uspješni, a ja sam siguran da Andrej Plenković na sljedećim izborima parlamentarnim više neće biti premijer Republike Hrvatske. Samo jedan odgovor ministru. MOST je zato što je želio provoditi reforme, zato nije mogao ni izdržati dulje od 6 mjeseci s HDZ-om koji ne želi nikakve reforme, koji samo uhljebljuje i uništava ovu zemlju. I ovakav HDZ je najveći kočničar bilo kakvih promjena i razvoja Republike Hrvatske. Populizam na djelu. Ono je lijevi populizam, ono desno, ovo je jedan centristički populizam. Vi ste jedan najveći populist koji pozdravlja svoje Isus i Marija, a obstruirate i referendum i ostalo. Znači, vi ste jedan najveći populist koji izdao sva svoja načela, koji je izdao sva svoja načela. Dva puta ste izdali vladu. Da bi ostao u ministarskoj fotelji. Vi ste najveći populist, znači, u hrvatskoj vladi. Koji predlog? Primjer populista. Svim kolegama, okrenimo se Hrvatsku prema naprijed. Pokrenimo Hrvatsku naprijed, pustimo ko je lijevo, ko je desno. Hvala vam lijepa na gostovanju u Otvorenu. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Treći dnevnik, ostanite uz Hrvatsku televiziju. Laka vam noć.